Svaki put na planini nešto naučim. Gore dobru lekciju može dati svatko koga sretneš. S planine je pogled na vlastiti život bistriji. Ne idem u planinu da je osvojim. Idem da me ona posvoji. Na dobar dan to se i dogodi, a gore nema lošeg dana. Da vidimo kako je stanje i dalje poslije. Dobar dan. Dobar dan, Gorani moji. Bog, pozdrav. Drago mi vas se vidjeti opet. Bog, također, kako je? Dobro, uvijek dobro. Vi? Dobro. Kamo bi ti u ovim uvjetima? Ja bi na Risnjak, uvijek bih na Risnjak. Jel ima, kakve su šanse? Teško sada, da. Morat ćeš se malo strpiti još. Jel mogu do Lasca proći? A ne može, Lazo, ceste nisu prohodne. Danas možda za početak lakše, možda Leska. Ide malo do prijatelja na Lesku. Zemlja, buka, risa i medvjeda je dobro mjesto za naći se s njim. A onda Leska, da. A Risnjak neka počeka, neka još malo spava. Kako to u životu biva, odmah sam dobio lekciju. Planina određuje pravila, a ne mi. Mislio sam se popeti na Risnjak, no rendžerica me upozorava da je staza neprohodna. Ima više od metar snijega. Nema mi druge. Danas ću lunjati samo u podnožju. Posljednjih godina mnogo planinarim. Na Risnjak odlazim barem jednom godišnje. Iako je zimi najteže, meni je tad najljepše. Kad sam prvi put došao u Gorski kotar prije nekoliko godina, odmah sam ga osjetio svojim i ne znam još uvijek ni danas zašto. Ali oduševila me naravno ljepota ovog kraja, mentalitet ljudi i kako dolazim svaki novi put, gotovo uvijek sretnem i upoznam nove prijatelje i uvijek me iznova bez daha ostavi ova silna ljepota prostora, izvora, planina, jela, smreka i bukvi. Tako da ne da sam lud za Gorskim kotarom. Sve sam luđi svaki put kad sam u njemu. Risnjak je visok 1528 metara i najviši je vrh Gorskog kotara. 1953. godine proglašen je nacionalnim parkom koji obuhvaća vrhove Risnjak i Snježnik, izvor Kupe i poučnu stazu Leska. Rijetko gdje u Hrvatskoj naići ćemo na tako netaknutu prirodu. Zbog zahtjevnog terena šume se nisu prekomjerno sjekle, pa ovdje caruje životinjski svijet. U parku se brinu za životinje preko zime, tamo je hranilište, a ovo tu je solište. Ovo je naravno snijeg, ali ovo tu bijelo unutra je što kapa i curi i što životinje ližu, sol koja im je potrebna kao i svima nama. Risnjak je dobio ime po risu. Bili su nestali, ali se njihova zajednica polako obnavlja. No medvjeda i vukova ima. Da, zemlja risa, vuka i medvjeda. Ovo su svježi tragovi vuka. U tišini, u planini, u hodu, najbolje osjetim kako sam i što želim. Životne krize ne mogu izbjeći. Zato ih, kad god mogu, jednostavno prehodam. Volim goranske šume, ali i gorane. Mirni su i samozatajni. Takav je i moj prijatelj Željko Raukar. Njegova je zemlja tu, blizu, na području nacionalnog parka. Bog, prijatelju. Prijatelju, dobrodošao. Pa, bog, prijatelju. Drago mi je da te vidim u svojoj šumi. Je, i meni isto, uvijek. Poštovanje živija. Bog. Ti dobar? Je, sve okej. Fino. I friško. Friško je, ali nije to nekakva posebna zima, navikli smo mi ovdje na
na hladnoću, tako da nije ni najmanji problem mala zimica. A i snijega nešto nema. I vukovi ti fino šetaju? Vukovi šeću, da, 2 vuka su noćas prošla, ima svega. Svega ima tu? Svega ima, da. Ajde idemo malo, vidiš šta ima kod tebe na imanju, dakle. Ovo je prava goranska zima ove godine. Nije kao što su bile neke, nije ni hladnoćom, niti snijegom. Prosječna goranska zima je nekih godina bila između 3,5 i 4 metra snijega ukupno. Kad je to bilo? Pa što je bilo prije 20 godina, su bile 3 zadnje godine. Sjeća se on goranskih zima jer tu je odrastao. Njegova obitelj doselila se na područje Leske prije 300 godina. Bavili su se stočarstvom, odlazili u svijet pa se vraćali, ali Gorski kotar nisu nikad napustili. Mene ovi rogovi, Željko, zanimaju za početak. Ko je to upucao? Je li to upucano? Ne, to je jelen kojeg je moj otac pronašao, vjerovatno je stradao ili u visokom snijegu, znači od hladnoće i zime, ili su ga udavili vukovi. Ja se trudim živjeti po ahimsi, to je znači onaj indijski zakon da su sva bića, živa bića jednako vrijedna i trudim se prema svima ponašati kao prema živim bićima koja zaslužuju poštovanje i ljubav i da ih se ne dira i da ih se pusti živjeti u prirodi na način na koji ona žive. Sad hodamo ovamo, gledamo tragove vuka, tragove risa, tamo vjerojatno medvjed negdje u blizini neki spava. Ovo je zato zemlja vuka, medvjeda i risa, tvoje imanje, točno to, nevjerojatno. Zemlja risa, medvjeda i vuka jer je to jedno zapravo ishodišno mjesto susreta čovjeka i divljih životinja koje su u našem dvorištu jednako dobrodošle kao i u našim srcima kroz vjekove. Ja imam jednu maksimu da je odavde prvi susjet 2 km, a prva zvijer je sad sigurno puno bliže. Evo i noćas su 2 vuka bila 100 metara od kuće. Najdraže mi je kad smo ljeti tu, kad je onako toplo, znači kad je onako lijepo vrijeme, onda se jutro vrlo često ustanem prije zore, znači po potpunom mraku, odem ili ovamo ili odem nekamo na neki viši teren, ugasim auto, odšetam negdje i onda čekam da počne svitati. I to je jedan prekrasan doživljaj, znači dok ne počne svitati su ti zapravo uši i oči. Danas idem prijatelju Stipku, u Hrib, selo pokraj Gero. Obojica smo iz Zagreba, no upoznali smo se prije koju godinu u Gorskom kotaru. Uvijek vrijedan. O, koga to vidiš? Evo Singa. Da mu doneseš poklon. Da, evo poklon za Singu. Singu. Da mu doneseš najprije. poklon. Pa di si ti? Da. Pa di si ti, di si? Bog prijatelja. Bog prijatelja, bog. Si mi dobro. Jesi dobar? A vidi Singu. Da. Dobar, koji uvijek, da ga vidi malo. Uživa u timarenju. A, Uživa u timarenju. koliko dugo ga imaš sad već? Evo druga godina. Druga godina. Druga godina. On tu 2, a ti? Od 2014. Znači 8 godina. 8 godina. 8 godina je već prošlo. Od kad si iz Zagreba otišao, kako je to bilo? Pa znaš što ću ti reći? Jednog dana sam samo došao na semafor, slušao sam vijesti, radio sam u Sesvetama i živio na Trešnjevci. I došao na semafor, čekao crveno svjetlo, trebalo mi sat i 45 minuta do kuće. Na radiju je bilo obavijest da je ledolom u Gorskom kotaru, da se ne može proći i da treba ljudima pomoći. Prelomio i rekao ja idem gore. I niko mi nije vjerovao. Znači jednostavno rekao sam ja idem očistiti, idem srediti staru kuću u kojoj je živjela neka moja majka i baka, djeda, na djedovinu, urediti i doći. Potrpao sam stvari u kombi i došao sa svim stvarima. Tu? To je to. Na vedro nebo, na jaku zimu i odlična je ljeta. Nabavio konje. Sada, zadnjih 2 godine, to je ona ljubav još po ocu. Da. Jednostavno jedna želja koja mi se nije nikad ispunila, ali evo, sad živim svoje snove. Teško je, ali super.
Ja sam na Svetu Goru planirao danas. Kakav si ti spreman? Ovo snijegu, odlično, može. Što Idemo. se mene tiče, svaki izazov. To, Nije idemo. problem. Može. Novi život donio mu je mnogo izazova i zacijelio rane. Nakon što mu se u Zagrebu bračni život raspao, priroda ga je izliječila. Dobro plaćen posao građevinskog inženjera ostavio je iza sebe i krenuo ispočetka. Sada je šumar, drvosječa, stolar, bagerist, poljoprivrednik. Na selu, daleko od velikog grada, treba se osloniti na sebe i naučiti mnoge zanate. Gle ovo, Stipko, fotozamka, ha? Da, imaju dosta po šumi jer koriste lovačka društva i nacionalni park isto za i prebrojavanje divljači, praćenje fonda divljači, ali i za krivolov. Što ima od životinja, evo da. Pozdrav, pozdrav fotolovci. Posljednjih godina okreće se turizmu. Dolaze mu planinari, motociklisti, ljubitelji prirode, jer tu pokraj njegove kuće prolazi Via Dinarica, međunarodna planinarska staza koja spaja Dinaride, od Slovenije do Albanije. Vidiš, ovo smo ti sve čistili. Od 2014. od vjetroloma i ledoloma bilo je neprohodno. Ovu godinu prošlu smo sve počistili i bilo je ovako. Ovo je Via Dinarica sada Da. nova, čista verzija. Nova, da. Pročišćena, iskrčena. Tako. Sa Stipkom je lako. S ljudima u ovom kraju dobro se razumijem. Poštuju i vole prirodu koja ih okružuje, iako im na ovim visinama život nije lak. Ako njihov kraj nije uvijek gostoljubiv, oni jesu. Vidi ovo. Evo Svete Gore. Evo nas na Svetoj Gori. Ja drugi put. A ti? Koliko si ti puta bio ovdje na Svetoj Gori? Ne znam. ne brojim stvarno odlaske ni na jednu planinu, ali Sveta Gora je nešto što je posebno meni osobno izvan svakog proštenja. Jednostavno nešto što moram proći. Što ti je tada kao djetetu značilo doći iz Zagreba, tu u Gorski Kotar, u ovu divljinu, u ovaj kraj? Koji sad? Slobodu. Sloboda? To se i meni sviđa tu, da. Koji ti dio najviše voliš Gorskog Kotara zapravo? Ne kao lokaciju, nego što, kao kakvu vrstu terena? Planinu obavezno, znači planinu i puteve koji su neprohodni, puteve koji nisu markirani, nešto što je novo. Kad skreneš s puta? Jednostavno ne možemo ići u crtanim putevima, niti životnim, niti planinarskim. Ima li stvari koje si ti naučio o sebi, pa su te iznenadile? Jesam, trebao biti zapravo najviše što nisam mogao svladati prije je strpljenje. Znači strpljenje je nešto čega treba imati u planini. Bez toga nema života, nema naprijed. Znači jednostavno treba biti čovjek strpljiv za neke stvari. Kao što je u Gorskom Kotaru kad počne padati snijeg, znači treba biti strpljiv, čekati da se otopi i čekati neki bolji dan. Planina je uvijek pametnija od nas, jel da, na kraju? Uvijek, uvijek. Da. Ja nisam sreo još ljutitog čovjeka negdje u planini, u divljini nekoj. Pa ne može ni srest. Ne možeš ni srest tog ljutog čovjeka, možeš samo dezorijentiranog ako se izgubio i to je to. Ali ljutog ne. Ljutog može biti samog na sebe, ali onaj tipični gradski stres, ne, nikada, baš nikada. Da, to se ispere. Nikada. Kad kreneš hodati, ili kad se uznojiš dobro, prvi put toga onda više nema. Glava je prazna već od stresa grada. Kad čovjek nauči otići u planinu sa fly modom, znači govorimo o telefonu, tad on uživa. Jesi ti pukao u Zagrebu, baš prije? Pa nisam ja pukao, ja sam samo prelomio. I ja vjerujem da 90% ljudi razmišlja jednog dana ću doći i nikad ne ode. Ili jednog dana ću to napraviti i nikad ne ode. Ja sam odlučio i napravio sam i sretan sam radi toga. Da. Kad gledamo malo što je bogatstvo, gledamo realno. Sad je, recimo, radni dan, nekaj 5 sati, sad su upravo ti ljudi sa upravo onog mjesta
govorimo o gužvi, govorimo o semaforu, upravo su sad tamo. A mi ovdje? I to je to. Ovo je luksuz. Pa to je bogatstvo. Sad smo bogati. To je bogatstvo. I tu treba tako gledati stvari. Jednostavno, želio si slobodu, imaš slobodu. I to je to. I uživaj u njoj. Risnjak iza mene i ne znam kad ću stići na njega. I tako je bilo od početka sa mnom i Risnjakom. Tek iz 3. puta sam se popeo na vrh. Ovih dana takvi su uvjeti da nije lako doći gore na vrh. Ali ja sad to već znam. Znam biti strpljiv, znam čekati i znam dočekati. I ja se nadam da ću dočekati ovaj put popeti se na vrh Risnjaka. Nakon onog cijelog hodanja danas po Svetoj Gori, ovo je večera koju čovjek najbolje spremi sam u dobrom društvu. Pa to je dobar tek i dobro mi je došao. Tu je grah. Ovo je za tebe i mene. Sve to. Će biti dosta. Di me čaša? Evo ga. Čašu smo izvuli. Evo, živio. Još jednom. Svaka čast. 100 godina. Za novi život. Nakon 2 tjedna ponovno sam podno Risnjaka. Čini se da ću danas doći do vrha. Hej, hej! Pozdrav Milane! Bogile! Evo nas. Lijepo, super. Evo nas. Dobrodošao u moje krajeve, u Gorski Kotar. Uvijek. Hoću Lijepo. se ja popet danas na Risnjak s tobom. Hoćemo. Može se danas. Možda bude malo duže trajalo ili snijega, ali nema problema. Bitno da mi dođemo do gore. Idemo gore krenuti. Može, krasan dan, sunce je pred nama. Sve idealno. Idealno, to je to. Sve idealno. Kako si ti? Pa evo ga, ide pomalo, Koji ti je ovo put na Risnjaku ove godine? Ove godine prvi, moram priznat. Ali u životu ne brojim više, brojka je troznamenkasta i to ohoho troznamenkasta. Troznamenkasta? Da. Wow. Ti koliko put si bio na Risnjak? Pa ovo će mi biti neki 6., 7. na vrhu. U Delnicama svi znaju Tomislava, zvanog Gile. Planina je u njemu od malena jer je s roditeljima stalno bio u prirodi. Ono što dobijemo u djetinjstvu ostaje trajno. Volio bih da i moja djeca tako zavole prirodu. Skuži medvjeda, tragovi je. Probudio se, vidi ga, i to friški. Može od jutro se. I to friški i to veliki tragovi medvjeda. Pa ovo ima jedno 150 kila sigurno. Misliš? Pa, ja ga nisam nikad vidio, tako da... Znači ljudska ruka i usporedi, ako čovjek ima, znači, s ovakvom rukom 100 kila, ovo je bez problema 150. Sve je dobro dok nema maleni. Maleni kad jesu, onda je problem i to je problem. Najviše sa mamom maleni bi se igrali, ali mama se ne bi igrala i mami se to ne sviđa, tako da kad vidiš malene uvijek bježi, makni se glavom bez obzira. Gile lovi vrhove i skuplja žigove. Voli se natjecati. Već 6. put dobitnik je nagrade najboljši pohodnik. Natjecanja koje vodi Slovensko sportsko društvo iz okolice Kranja. Znamo da među planinarima nema natjecanja, nema pobjednika, nego se uživa u kretanju i prirodi. Ali Gile voli kad naša mala zemlja bez Alpa pobjedi Slovence.
Kako se osvoji ta titula? Što trebaš napraviti da to postaneš? Znači, imaš godinu dana, kalendarski otprilike, dobiješ jedan dnevnik. Sad taj dnevnik normalni ljudi imaju jedan, ja ih trebam bar 5, jer mi je premalo. I ideš cijele dane po šumi, po prirodi. Skupljaš vrhove, domove, kažu Slovenci planinske postojanke, što bi značilo lokalitete druge planinarske. I lijepo skupljaš i izbrajaju se bodovi. Do 1000 metara visine jedan bod, do 2003, preko 2005. I uredno to sve bilježiš, slikaš, dokazuješ i imaš godinu dana. I sad čekaš proglašenje, čekaš kraj godine i imaš nevidljivog znači nekog ko se isto tak natječe kao i ti, ali ne znaš ko je taj i kad je dosta, kad staneš i kad bi to moglo biti dovoljno da budeš prvi. Znači do samog kraja, do nove godine ti ne znaš gdje si, je li dosta, nije dosta. Tako jer da... ti zapravo ne znaš koliko se drugih ljudi penje i koliko njih vuče ista stvar. Tako je. I ti to stvarno vikendom bereš zapravo, jer ti hodaš više po ovim našim nižim planinama i skupiš na lukavstvo ti to malo tu titulu. Jesi si tako to skupio? Pa imam sreće što kod Delnica imam taman vrhova malo iznad 1000 metara, što je 3 boda. Tako da recimo poslije posla recimo završim, ne znam, 3-4 popodne i odem i u jedno popodnevno mogu 15-20 bodova skupiti, što je super. Koliko ću ja danas s tobom bodova skupiti za ovaj uspon od Lasca na Risnjak? Evo ga, znači dom nam je preko 1000, to nam je 3 boda, vrh nam je 1528, pa nam je to još 3 boda i ako se vraćamo opet preko doma, još dodatnih 3 boda. Sve, 9 bodova, to nije loše. Pa nije loše, evo ga. A što dobiješ ti od planine? Mislim da nema čovjeka koji nije pod stalnim stresom. Moraš naći neki izlaz, moraš nekako izaći van. Izaći iz tog okvira svakodnevnice i napuniti se sa energijom. Ja ne znam drugi način nego u prirodi. Sada mi je teško. Da. Ovo je sad. Oho. Tu ima i leda. Vidi, ima i leda. A da, ti imaš. Koliko imaš, što misliš? 25 ovdje. 25 negdje. Oho. Da vidimo ovdje. Ovo je pravi trening. Vidiš ovo. A ovdje ga ima, 35-40 sigurno. Da, ispod je led. Je. Oho. Evo nas kod doma. O, dom. Evo nas doma. Ti si doma tu, Gile? Pa, često sam. Šloserov dom ispod samog vrha Risnjak već je godinama zatvoren. U migrantskoj krizi dodatno je devastiran. Nekoć se ovdje dobro jelo. I sad bi nam godio grah i hladno pivo. Moramo se brzo popeti na vrh i spustiti prije mraka. Valja biti dodatno oprezan. Sklisko je, iako se snijeg u protekla 2 tjedna gotovo otopio. Evo nas. Evo nas. To! Risnjak! Kad smo već došli na vrh, čuj, šteta bi bilo ne udari džik. A ti si taj žig postavio? Evo ga, da, igrom slučaja, pred ima jedno već 4-5 godina. Evo znači torbica sa par dnevnika. Profi torbica, sve je profi. Evo ga, to je taj dnevnik o kojem sam ti pričao. Znači u njega udaram žigove. Pohodnička transverzala. Je. Evo ga, to je to.
Svaki kraj je i novi početak. Čim se spustiš, dolje je sve boljeg mirisa i okusa. Zajedničke uspomene i prijateljstvo jača. Dobro ljudi, je li nama sad vrijeme za nazdraviti tu malo? O, kako sam normali vam svima na svemu. Živjeli, živjeli. Ajde. Mislim da je sasvim dovoljno čarolije za ovaj dan. Svaki put kad se popnem na vrh Risnjaka i ulovim se za taj volan, imam osjećaj kao da malo bolje držim svoj život u svojim rukama. I znam da nije tako, to je samo trenutak, ali jedan prekrasan trenutak. Ali svi oni trenuci do tog trenutka i nazad čine život stvarno lijepim. I nemam i dalje odgovor zašto me toliko privlači. Ja se ne penjem ni zbog žigova, ne penjem se ni zbog pogleda, makar je to sve sjajno. Penjem se radi tih tragova ljudi i životinja koje pronalazim i penjem se radi susreta s novim ljudima, s novim životinjama, s novim biljkama, s novim uskitom koji nas čeka u Gorskom kotaru i njegovim planinama.